Prizori koje nismo dugo vidjeli polako se, ali sigurno vraćaju na ulice i pozornice. Jučer je na Svjetski dan glazbe, ali i prvi dan ljeta, glazba zaustavila tišinu u 6 hrvatskih gradova u organizaciji Hrvatske glazbene unije. Glazba je odjekivala i na ulicama Osijeka. Prolaznici su mogli uživati tako na Trgu slobode, gdje su svirali Art Beat, Border i Recover. Šetalište kardinala Franje Šepera ispunila je glazba Hrvatskog pjevačkog društva Lipa. Bili su tu i Golden Strings Orchestra, Buraški sastav, Ravnica i Gentlemani, a na vodi, odnosno na kompi, svirao je Ritmos. Povijest obilježavanja Svjetskog dana glazbe ispisao je američki glazbenik Joel Cohen 1976. godine, kada je na jednoj francuskoj radijskoj postaji predložio cjelonoćnu glazbenu proslavu ljetnog suncostaja. Nakon 5 godina, 21. lipnja 1982. održava se festival glazbe, prvo službeno obilježavanje Svjetskog dana glazbe. Od 2005. godine manifestacije se slavi u zemljama diljem svijeta u slogan Stvarajmo glazbu. Rock, jazz, tamburaška, hip-hop, klasična, DJ-vi, sve je dobrodošlo. Na Svjetski dan glazbe organiziraju se besplatni koncerti i radionice s ciljem popularizacije glazbene kulture i sviranja instrumenata. Zanimljivost je kako je u mnogim afričkim državama taj dan proglašen i nacionalnim praznikom. Glazbu slušamo kad smo sretni i slavimo, kad tugujemo i kad se opraštamo, na nju plešemo, uz nju možemo i čistiti ili vježbati. Pandemija nas je, posebice prošle godine, podsjetila koliko nam je glazba važna u životu, bilo da smo na pozornici ili u publici.